udruga RTL pomaže djeci u suradnji s Hrvatskim Telekomom ostvarila je projekt koji potiče osnaživanje djece i mladih kroz sportske aktivnosti te osiguranje adekvatne podrške i resursa za mlade s problemima u ponašanju. Malo toga je tako snažan poticaj kao kada vidimo da smo sposobni za puno više od onoga što mislimo da možemo. I to još više dolazi do izražaja kad su u pitanju djeca i mladi, a pogotovo oni koji se suočavaju sa depresijom, socijalnom otuženošću, problemima i ponašanju i kojima je naša bezrezervna podrška i pomoć najpotrebnija. I zato se Hrvatski Telekom i ove godine ponovo uključio u hvalevrijednu inicijativu RTL pomaže djeci. Cilj projekta bio je nabava kvalitetnih vanjskih sprava za vježbanje u Centru za pružanje usluga u zajednici Pula. Iznimno nam je drago da smo sa postavljanjem vanjskih sprava doprinijeli i pomogli. Veoma smo zahvalni zato što zna biti teško ovdje, nemamo baš puno toga i onda kad nam se nešto donira, zna stvarno pomoć. Stvarno smo sretni što RTL pomaže djeci je odabrao nas, pružio nam ovu priliku i nama i djeci da uživamo.